Drama žudnje intrigantne britanske dramske spisateljice i svjetski poznate Sarah Kane iz 20. stoljeća, koja je nemilosrdno napadana za sve što je napisala za kazalište, zbog svojih čudnovatih svjetonazora, doživjela je svoju hrvatsku praizvedbu. I to baš u Hrvatskom narodnom kazalištu. Dakle, mislim da je to odlično da se i u Zagrebu postavi tekst koji je suvremen, koji je pisan prije, eto, niti 10 godina, možda čak dolazi malo kasno, ali ono što je dobro da dolazi na velika vrata, dakle da dolazi u HNK. Radi se o 4 osobe, 2 muške i 2 ženske, koje u vlastitoj samoći i otuđenosti pokušavaju komunicirati. Žudnja, inače naslijeđeni projekt ovog kazališta, više je glazbeni postmoderni tekst nego klasično dramsko djelo u kojem se barem nešto događa. Tako su se glumci našli pred jednim novim, nepoznatim, fragmentarnim tekstom. Pri tome su morali uspostaviti međusobnu komunikaciju kao i onu s ostalim medijama. Neosporno je da su se Milan Pleština, Zrinka Cvitešić, Damir Markovina i Alma Prica, uz pratnju glazbenice Snježane Rusner, našli pred velikim zadatkom, izazovnim i poticajnim, koji su oni obavili vrlo korektno. Publika ih srdačnim pljestom pozdravila uz pokoj i zviždu, što se već da naslutiti da će ova predstava izazvati različita mišljenja. Iako za redateljeve zamisli u nekim prizorima ne možemo sasvim ustvrditi da neće ostati bez odjeka.